Okrugli stol ponedjeljkom. Okrugli stol ponedjeljkom. Poštovane slušateljice i slušatelji, dobar vam dan. U današnjoj emisiji razgovarat ćemo o budućnosti socijalne skrbi o starijim osobama. Ja sam Željko Rogošić, a vi slušate Okrugli stol. Protekla godina je bila godina velikih izazova, velikih stresova, iskušenja, posebno u segmentu socijalne skrbi prema starijim i nemoćnim osobama u cijeloj Europi, pa tako i u Hrvatskoj. Naravno, velike probleme s brojnim smrtnim posljedicama među populacijom štićenika domova za starije i nemoćne izazova je koronavirus, čemu su pripomogli nedovoljna spremnost i propusti u zaštiti najosjetljivije dobne i zdravstvene skupine. U cijelom sustavu hrvatske socijalne skrbi o starijim osobama postali su vidljivi brojni propusti. Nosili su se i s velikim rizicima, neki i s tragedijama koje zadiru u područje sigurnosti i funkcioniranja objekata po zdravlje i život. Drugi su pak pokazali da je moguć veliki napredak u ponudi i kvaliteti života i zdravlja. U situaciji kada će kroz izvjesno vrijeme, prema projekcijama Europske komisije, u Hrvatskoj svaki treći stanovnik biti stariji od 65 godina, a 1/3 starijih od 65 godina imati više od 80 godina, u situaciji kada će se povećati potraživanja za formalnim dugotrajnom skrbi u domovima za starije osobe i kada već sada nemamo dovoljno kvalificiranih radnika i zaposlenika u sustavu, u situaciji kada ohrabruje nedavni prvi strani investicijski ulazak, konkretno austrijske Senecura grupe na hrvatsko tržište socijalne skrbi i njege starijih, sve su glasniji zahtjevi za donošenjem novog zakona o socijalnoj skrbi koji će preciznije definirati obaveze svih dionika i aktera u procesu socijalne skrbi nad starijim osobama. O tim i drugim pitanjima hrvatske sadašnjosti i budućnosti kad je socijalna skrb u pitanju, o evropskim iskustvima i standardima razgovaramo danas sa Šteficom Karačić, socijalnom radnicom, predsjednicom Hrvatske udruge socijalnih radnika i ravnateljicom Doma za starije u Klaićevoj ulici u Zagrebu. Dobar dan, gospođo Karačić. Dobar dan i lijepi pozdrav. Hvala vam na dolasku. Suzanom Mavrinac, magistricom gerontologije, menadžericom u zdravstvu i ljudskim resursima, ravnateljicom Doma za starije Perić u Zaprešiću. Dobar dan, Suzana. Dobar dan vama, svim slušateljicama i slušateljima. Hvala vam. I Jasnom Krijan, menadžericom u njezi, direktoricom domova za starije osobe Senecura grupe u Austrijskoj, Koruškoj i Hrvatskoj. Dobar dan, Jasna. Dobar dan. I hvala vam na dolasku. Hvala vam na pozivu. Ajmo početi od vas, gospođo Karačić. U protekle godini pokazale se puno propusta u sustavu socijalne skrbi za starije i nemoćne, koji su donijeli i rizike ili su se izravno odrazili na sigurnost, zdravlje ili na psihičko stanje štićenika u domovima, odvojenih od svojih obitelji, u procesu komunikacije. Pa što biste vi posebno izdvojili u tom smislu? Ako govorimo o protekloj godini, onda zapravo govorimo o 2020. godini. Tako je. Koja je zaista bila jedna izuzetna godina, specifična u raznim segmentima, ne samo za nas koji radimo u sustavu socijalne skrbi, niti za naše korisnike, nego i čak i globalno, za cijelu zemaljsku kuglu. Iz perspektive skrbi o starijim osobama u našem društvu, to je bila godina velikih izazova i mi smo zapravo kao društvo, naravno u cjelini, ali primarno mi koji radimo u sustavu socijalne skrbi imali pred sobom velike zadatke osigurati našim korisnicima najbolju moguću skrb ili zadržati razinu postojeće skrbi ili razinu usluga koje smo dostigli u tim specifičnim uvjetima. Pa gledajte, treba popraviti puno toga u smislu standardizacije zapravo usluge u sustavu socijalne skrbi kada su u pitanju osobe starije životne dobi. Treba postaviti jasne kriterije koji će biti obvezujući za sve pružatelje usluga ovoj populaciji. Mi, nažalost, sada gledajući naš
sustav skrbi osobama starije životne dobi. Nemamo ujednačene kriterije, imamo različite vrste pružatelja, imamo zapravo... O tome ćemo doći nešto poslije, ali s obzirom na godinu koju je obilježila korona, dakle na 20. Dobro. Što mislite da se eventualno sada za buduće, još uvijek će ta korona trajati, nismo je riješili, što moramo popraviti? Pa moramo prije svega razjasniti ko u ovim trenucima kada je u pitanju javna djelatnost, generalno gledajući zdravstvo, gledajući socijalnu skrb, ko je za što zadužen i ko tu što radi. Ja moram reći, kada je korona prodrla u ustanove socijalne skrbi, mi nismo bili niti educirani, niti pripremljeni za rad sa COVID pozitivnim korisnicima. U početku, kada je korona krenula i kad je pandemija krenula, sve upute koje su dolazile sa razina nacionalnog stožera išle su u smjeru da kada se dijagnosticira da je neki korisnik pozitivan, da će on biti hospitaliziran. Na kraju se dogodilo da je to postala naša obaveza i da su zapravo korisnici koji nisu imali izrazito teške komplikacije zdravstvene vezane uz COVID, ostali u ustanovama gdje smo mi sa ovim resursima koje imamo i ljudskim i materijalnim bili prinuđeni zapravo prilagoditi se okolnostima i učiniti spašavati ljude. I ne samo korisnike, nego zapravo spasiti zadržati na radnom mjestu što više djelatnika da bi ti korisnici mogli dobiti adekvatnu uslugu. Gospođo Mavrinac, je li to znači da zapravo smo u smislu i protokola i znanja i saznanja i koordinacije sustava koronu ipak dočekali nespremni? Pa ja sad to mogu reći samo iz svog nekog aspekta gdje radim kao ravnateljica jedne privatne ustanove koja nije toliko velika kao od gospođe Karačić u kojoj radi ili kao od gospođe Krijan. Mi smo razmišljali, ali to je moj osobni stav, nekako preventivno i još u trenucima kada je bila najava i kad smo vidjeli da se ta korona približava opasno i da raste broj oboljelih, već smo počeli djelovati preventivno. Ja se uvijek u cijelom svom poslovanju vodim za onim bolje spriječiti nego liječiti. Tako da sam već puno prije nego što je ministarstvo bilo izdalo ikakve upute i mjere, imala već niz složenih i evidencija i obrazaca koje sam bila zajedno sa svojim stručnim djelatnicima i formirala i zajedno s njima prolazila i komunicirala sa korisnicima da i oni budu spremni na to što bi nas mogli dočekati, ne znajući puno ni o samom virusu, ni o svemu onom, jer u tom trenutku zapravo u 2. mjesecu niko od nas nije dobivao nikakve informacije. To su sve bile neke šture informacije i nismo imali na osnovu čega niti da učimo. Ali ako znam da je u pitanju neki virus, nemam tu šta nešto previše kalkulirati. Znači, osnovni cilj je spriječiti ulazak virusa, kako to mogu učiniti, tako da uvedem jedan sustav evidencija, a nakon uvođenja sustava evidencija ide uvođenje sustava kontrole te ustanove. Evo. Dobro ste brodili krizom, bar koliko je meni poznato. I jesmo po informacijama koje ja dobivam sa terena, ali to su informacije koje dobivam od epidemioloških službi Nastavnog zavoda. Mislim da smo za sad još uvijek jedina ustanova koja nije virus. O nekim drugim izazovima kasnije tokom emisije tipa tehničke sigurnosti, sjećamo se Andraševca, pa sad ovih dana opet je aktualan i taj ilegalni dom u Legradu, ali to je sve odgovor sustava koji se mora dograđivati da bi dospio do toga da zapravo naši korisnici tih socijalne skrbi budu sigurni. Gospođo Krijan, jeste li se vi u Austriji u domovima za starije, pa i u domovima kojima vi upravljate u Koruškoj, odnosno kojima Senekura grupa upravlja, i možda i u Češkoj, Sloveniji, Švicarskoj, se susreli s nekim slabostima ili propustima u vrijeme najjače korona krize i kako su one otklonjene? Pa moje mišljenje je da korona je iznenadila cijeli svijet. Ne samo nas u našim institucijama, cijeli svijet je ostao bez rješenja, bez ideja kako ići dalje. Da svi mi zajedno smo stali pred jednu situaciju koju nitko nije znao imao rješenje. Za Senekuru je to sigurno bio jedan najveći izazov s kojim smo se susreli do sada. Austrija ima 88 ustanova, samo u Austriji postoje. Ali pokazalo se još jednom da kriza nije samo izazov, već i prilika da testiramo svoje mogućnosti i iz nje izađemo snažniji i jači.
Što se dogodilo kod nas u Austriji? Isto tako, kako ste vi rekli, bili smo u prvom momentu iznenađeni i nismo znali kako dalje. Odmah na početku ožujka osnovali smo korona krizni tim. Činili su ga operativni direktori, regionalni direktori iz svih austrijskih pokrajina, iz Češke, Švicarske, Slovenije, glavni liječnici, ravnatelj Optima Med rehabilitacijskog ustanova i glavna menadžerica za kvalitetu njege. Svaki dan u tjednu, čak i vikendima, održavali smo Skype konferencije na kojima smo diskutirali o svim poteškoćama koje je korona donosila, te se zajednički i strateški smo donosili odluke i odgovore na te poteškoće. Drugi problem koji smo imali, kako uskladiti reakcije na svim tržištima, u svim zemljama, da zajedno radimo po zajednim strukturama. Uveli smo Senikura, elektronski organizacijski priručnik Corona Risk Management. Na njemačkom, slovenskom i češkom i od kolovoza i na hrvatskom jeziku. Izrađen je jedan preventivni zaštitni plan sa svim mjerama, važnim dokumentima i formularima koji je bio dostupan svim ključnim ljudima u našim ustanovama koji su odgovorni za usvajanje i uvođenje mjera. Tako na svim tržištima osiguravali smo jednako visoku razinu skrbi i zaštite. I treći problem s kojim smo se susreli bio je veliki izazov manjak zaštitne opreme u cijelom svijetu, ne samo kod nas u Austriji i u drugim zemljama, nego u cijelom svijetu. A naš prioritet je bio zaštititi zaposlenike i korisnike i u našim ustanovama osigurati opskrbljenost sa kirurškim i specijalnim maskama, rukavicama i svim drugim zaštitnim materijalom. Naše članstvo u francuskoj Orpeji grupi je bila naša prednost i po tome pitanju imali smo podršku, organizirali smo se i regionalno i centralno i aktivirali sve kooperacijske tvrtke. Tu su nam isto i pomogle i državne institucije koji su nam djelomično opskrbile sa opremom i antigenskim testovima. Tako da smo cijelo vrijeme bili u potpunosti opremljeni. Sa epidemiološkim službama i državnim institucijama redovno cijelo vrijeme održavamo kontakt. I niste imali nekih značajnijih prodora u domove? Imali smo domova u kojima smo isto imali COVID. Unatoč svim mjerama imali smo domova u kojima smo imali COVID. Znači nije uopće bilo upitno da li će virus ući u neki dom i to zapravo u jednom trenutku više nije bilo ni sporno. Dom u koji je prodaju virus nije imao loše vodstvo i to je ono što zapravo su možda čak i mediji malo cijelo vrijeme bacali to neko negativno svjetlo i na ravnatelje i na vlasnike tih ustanova. Da imaju veliku, to je vrlo veliki teret na leđima koje svi mi prisutni ovdje smo zapravo i još uvijek nosimo i tko zna do kad ćemo ga nositi. Poanta je bila da kada virus uđe u taj dom, kako će se reagirati. Znači to je ono što je bilo izuzetno važno. Kako će ti djelatnici koji su nekako već sada možemo reći slobodno educirani, reagirati u tom trenutku, koliko brzo će se posložiti oni i kako će se taj virus suzbiti da napravi najmanje moguće štete. Što je potrebno po vama sada iz ovog iskustva učiniti da bi taj sustav bolje funkcionirao? Da bi cijeli sustav bolje funkcionirao, ne samo u odnosu na koronu, nego iz ovoga izvući neke zaključke i za koronu. Odmah ću se nadovezati na ovo. Pod broj 1 promijeniti percepciju javnosti o tome šta su domovi za starije, kako oni funkcioniraju, vratiti povjerenje građana u sustave socijalne skrbi. Znači, kad smo mi krenuli sa formiranjem našeg ovog malog doma, ono što smo mi htjeli je da promijenimo kompletnu jednu percepciju javnosti. Kako je život u domu, kako on izgleda, da ljudi ne dolaze umrijeti u dom, da zaista dolaze proživjeti tu zasluženo, lijepo i onako moralno i etički tu svoju treću životnu dob. Kada se bude jednog dana radilo na tome i kad se bude mijenjala percepcija javnosti i vratilo povjerenje, tada će onda se moći puno lakše sa ljudima raditi. Jer u principu mi svi vodimo borbu na dvije fronte. Vodimo borbu sa korisnicima koji se nalaze u ustanovi i jednako tako sa njihovim članovima obitelji i sa cijelom javnosti. To evo i kolegice u studiju znaju jako dobro koliko vremena se potroši na vođenje borbe sa tom obitelji. Znači moramo istovremeno biti i zdravstveni djelatnici, i psiholozi, i sociolozi, i moramo biti i pravnici vrlo često.
segmente mora se zadovoljiti to jednoj maloj ustanovi. Dakle, mora sustav poraditi na tome da vrati povjerenje građana u cijeli sustav socijalne skrbi, jer danas što god se negativno dogodi, uvijek se baca negativno svjetlo na sustav socijalne skrbi koji je vrlo opterećen, koji se zaista mora rasteretiti i za to se mora što prije naći rješenje. A to znači da sustav, hrvatski sustav socijalne skrbi, pa kad je u pitanju stariji, dakle za starije, se mora suočiti sa onim nekim slabostima ili nedostacima o kojima ste vi počeli govoriti, gospođo Štefice, pa dajte nastavite. Pa čujte, sustav je opterećen brojnim poteškoćama, sustav socijalne skrbi ima jako veliki Spomenuli ste neusklađene kriterije. Ima jako veliki opseg i djelokrug rada. Dakle, mi radimo sa različitim kategorijama korisnika i postavlja se pitanje zapravo ko je u prioritetu. Jel? Ali sad govorimo o starijima. Mi sada govorimo o starijim osobama, oni su kao i djeca, specifična socijalna skupina koja i po svim našim pozitivnim propisima imaju pravo na posebne usluge i posebnu zaštitu. Neću govoriti sada o drugima, govorit ću o osobama starije životne dobi. Ovdje su osobe i kolegice sa mnom koje zapravo dobro poznaju problematiku starosti, starenja, dugovječnosti koja zapravo svima nama nameće i preispitivanje pristupa i odnosa prema ovim našim građanima. Dakle, sustav socijalne skrbi ne nudi i nema cilj samo osigurati institucijsku skrb osobama starije životne dobi. Mi znamo da je prije bilo koje institucijske skrbi uvijek potrebno raditi na osiguranju izvan institucijskih usluga i omogućiti i osigurati i osobama starije životne dobi da što duže zapravo ostaju u svojim prirodnim sredinama, u svojoj obitelji, ali naravno pod uvjetom da dobiju kvalitetnu uslugu koja ih neće diskreditirati ili utjecati na njihovo dostojanstvo. Što se tiče Hrvatske, ja mislim da mi nikako da tu zapravo odemo veliki korak naprijed. Mi idemo neke koračiće u tom smjeru, ja se osobno godinama za to zalažem i mogu reći, recimo, ajmo reći na području grada Zagreba da su napravljene značajne promjene u tom smislu i neke nadstandardi usluga kroz gerontološke centre, kroz pružanje usluga njege i pomoći u kući, ali nažalost Zagreb nije Hrvatska. Mi kad govorimo o zaštiti starijih osoba, mi moramo gledati državu u cjelini. I evo danas imamo recimo područje stradalo potresom gdje imamo jako dislocirane, potpuno napuštene starije osobe koje žive same i koje godinama, dakle davno prije potresa nisu dobili onu uslugu koju su obzirom na svoju dob dobili. Iako, gledajući naše pozitivne propise, dakle zakone, svi građani pred zakonom imaju jednaka prava, ali nemaju jednaku mogućnost konzumirati onu usluga koja im je zakonom zagarantirana. I mi se kao strukovna organizacija godinama zalažemo da se tu dogode značajne promjene, da se disperziraju usluge na terenu i da zapravo čovjek koji želi ostati u svojoj kući, da se do njega može doći i da on može dobiti uslugu. Međutim, samo da završim, to ne znači da će nama trebati manje domova za starije osobe. Nažalost, Hrvatska stari i institucijska skrb je nešto na što mi dugoročno moramo još više računati, iako je činjenica da danas u institucije dolaze puno starije osobe nego što su dolazile prije 15 godina. O tome ćemo nešto kasnije. Da. Ali ja bih volio da mi kažete kako riješiti neusklađenost kriterija djelovanja pružatelja usluga i kako riješiti nedovoljnu regulaciju privatne djelatnosti u odnosu na zadane standarde koje vrijede za državne ili županijske domove. Pa to je pitanje nositelja politika, onih koji donose odluke.
Kad vi gledate zapravo mrežu pružatelja usluga osobama starije životne dobi na terenu, kad vidite činjenicu da imate državni dom za starije osobe, pa onda decentralizirani dom za starije osobe, pa privatne domove, obiteljske domove, udomiteljstvo, i da nažalost još imate i ove crne, nevidljive, koji se ipak događaju, iako ih, mislim, nigdje nije to dopušteno, ali kontrola je nedovoljna i to prolazi, onda je jedino što je moguće zapravo staviti svakog građanina koji je stariji od 65 godina, odnosno koji ima potrebu, jer je osoba starije životne dobi, staviti u jednaku poziciju. Jer nisu ljudi otišli u privatne domove zato što su oni po definiciji jako dobri, nego su otišli u privatne domove koji su znatno skuplji od decentraliziranih, jer u decentraliziranima ne mogu dobiti mjesto. I to je to pitanje neravnopravnosti pred zakonom koje se mora promijeniti. Mislim, država tu mora napraviti jednu radikalnu promjenu. Zašto se ona ne dešava? Ja osobno mislim da se ne dešava iz političkih razloga. O tome ćemo doći kad budemo razgovarali o zakonu, ali vjerovatno ste u pravu kad kažete da su to i politički razlozi. Gospođo Krijan, jer se tako nešto može dogoditi u okviru Senekura grupe, koja je jedan od lidera na tržištu njege u privatnom sektoru? I što je vaš dolazak u Novake Bistričke pokraj Zagreba donio grupi? Zašto ste zapravo došli na zamisao da se upustite u hrvatsku avanturu? Dopustite mi da vam predstavim Senekuru. Senekura upravlja s 88 zdravstvenih i socijalnih ustanova samo u Austriji. Od 1998. godine, kada je Senekura osnovana, do danas naše poslovanje je prošireno na tržište s 5 država, pa su to danas Austrija, Češka, Slovenija, Švicarska i Hrvatska. Od 2015. smo članovi Orpea grupe, koja pak posluje u 23 države diljem svijeta. Dolazak na hrvatsko tržište smo dulje vrijeme razmišljali i razmatrali, a konačno je realizirano prošle godine preuzimanjem Doma Severović. Hrvatska nam je blizu, a također je kao i mnoge druge zemlje suočena sa trendom povećanja udjela starije populacije, kao i produljenim životnim vijekom, zbog čega raste potreba za osiguravanjem kvalitetnog smještaja i skrbi za starije. I te potrebe će i dalje rasti. Ja sam medicinsku školu završila u Zagrebu, a živim i radim u Koruškoj 27 godina. Od 2016. sam ravnateljica zadužena za 12 domova s 1000 klijenata i 680 djelatnika. S obzirom da sam Hrvatica, ponosna sam što sam baš ja imala tu priliku preuzeti glavnu odgovornost integracije na hrvatskom tržištu i svoju zemlju dovesti ovu uspješnu i divnu priču. Što će to donijeti Severoviću s obzirom na dosadašnju visoku razinu poslovne politike grupe Senekura? Cilj Senekure je starijim osobama u Hrvatskoj ponuditi kvalitetnu njegu prema najvišim standardima koje primjenjujemo i na drugim tržištima. Ovo činimo uvođenjem svih procesa, struktura i standarda dokazano izvrsnim na austrijskom tržištu. Pritom naravno vodimo računa o nekim posebnostima Hrvatske i usklađujemo poslovanje sa svim hrvatskim propisima i zakonima. Imamo planove širiti naše poslovanje ovdje, ali idemo korak po korak. Biće nam drago ako svojim načinom rada pomognemo da podignemo razinu skrbi za starije osobe u Hrvatskoj. Dobro. Gospođo Mavrinac, koliko je važno obrazovanje u djelatnosti socijalne skrbi, jer kad govorimo o neujednačenosti među domovima različitih vlasnika, ajmo tako kazati, ne govorimo samo o neujednačenosti tehničkih uvjeta pod kojima pružatelj usluga radi, nego i obavezi zapošljavanja stručnjaka različitih profila koji doprinose određenoj kvaliteti. Kako ste vi to u Domu Perić riješili?
Pa znači postoje ti neki zakonski okviri koji se svi moramo držati. Odlučimo otvoriti ustanovu i postoji zakon o socijalnoj skrbi, zakon o ustanovama koje reguliraju i određeni broj djelatnika koje moramo imati, stručnoga kadra, tako da u principu polazimo od toga, a da zadovoljimo te zakonske okvire. Sad uvijek postoje neka manja odstupanja koja nam zakon neće zamjeriti ako sve stvari funkcioniraju kako treba, do onog trenutka naravno dok ne dobijete nadzor u ustanovi, a ona se mogu dogoditi u slučaju da vi sad odlučite otvoriti dom, ali u tom domu se želite opredijeliti za stariju populaciju, to naravno opet govorim sa samo o privatnim, jer to državni županijski domovi ne mogu tako funkcionirati. Opredijelite se za profil korisnika koji nije dementan, nema Alzheimera i tu u startu već znate da možda jedan dio kadra vam neće trebati. Da, trebat će vam radni terapeut, ali vam neće trebati 2, bit će vam dovoljan 1. Trebat će vam fizioterapeut, ali neće trebati 3, isto će biti dovoljan 1 ili 2 na nepuno radno vrijeme, ajmo tako reći. Tako da kad smo mi otvarali Dom Perić, onda smo se fokusirali na jedan određeni profil korisnika koji želimo imati i po tom profilu korisnika smo slagali naš tim. Kada smo složili tim, onda smo krenuli u edukacije. Sigurno da smo birali kadar koji je stručan, koji je već došao s nekim iskustvom, ali je vrlo jako važno zapošljavati i mlade kadrove, pogotovo one kadrove kod kojih se vidi da zaista imaju i talenta i da zaista imaju volje i dati im priliku da se dokažu. Sustav socijalne skrbi, kako je rekla gospođa Karačić, vrlo je jedan kompleksan i široki sustav, pa čak i kad govorimo i ako se usko specificiramo samo o domovima za starije i nemoćne. I tu zaista jedna mlada osoba, bila ona fizioterapeut, radni terapeut ili medicinski tehničar, sestra, zaista ima jako puno toga za naučiti. A postoje li neke struke koje u Hrvatskoj još nisu prepoznate, a trebali bi ih imati domovi za starije i nemoćne ili nisu klasificirane, a u nekim drugim možda situacijama ili državama jesu? Krenut ću od sebe, to vam je moja struka. Znači ja sam po struci magistrica socijalne gerontologije, trenutno doktorantica na istom studiju humanističkih znanosti i to je struka koja u Hrvatskoj još uvijek nije prepoznata. Znači u Hrvatskoj postoji jedan predmet koji se zove socijalna gerontologija, ali u Sloveniji, u jednoj Njemačkoj i u drugim europskim zemljama to je struka koja je neizbježna, znači ne postoji dom koji ne zapošljava jednog socijalnog gerontologa. U čemu je razlika između socijalnog radnika i socijalnog gerontologa? Socijalni radnik je i zbog velikog opsega posla više možda fokusiran na one neke pravne i zakonske akte koje mora provoditi i u sustavu socijalne skrbi i u maloljetničkim domovima, a dok je socijalni gerontolog usredotočen na psihologiju i sociologiju starenja. Dakle, vi kad ste socijalni gerontolog, vi 5 godina učite o svim mogućim procesima koji se događaju kod jednog čovjeka koji stari, krenuši od njegove 60. godine pa nadalje, što vam je izuzetno važno ako vi želite raditi sa tim ljudima. Gospođo Krijan, slažete se? Slažem se. Da. Gospođo Karačić, naglašavali ste više puta, a sam pratio vaše javne istupe, da je potrebno ujednačiti pristup u segmentu kontrole, praćenja i nadzora sigurnosti korisnika u privatnom sektoru. Je li to znači da u ovom drugom sektoru nije toliko to potrebno ili Hrvatska udruga socijalnih radnika je predlagala da se obiteljski domovi u ovakvom obliku obavezno ugase i da se u roku od godinu dana registriraju kao privatne ustanove socijalne skrbi za odrasle osobe prema utvrđenim kriterijima i standardima. Što se dogodilo? Je li iko to poslušao? Ja mislim da ste vi to jesu bile neke moje izjave i čak i stavovi udruge koji su se posljedično nekako javljali nakon onih nesretnih, teških prije godinu događaja, dana. Dakle kad požara u obiteljskom domu, pa onda otkrivenih nekakvih ilegalnih domova i tako dalje, gdje sam ja i kao čelnica strukovne organizacije, ali kao i višekratna članica različitih radnih skupina za donošenje propisa u ovom području, se zalagala za ono što struka vidi kao problem. Nikako to ne znači da ne treba raditi ili da treba smanjiti opseg kontrole i nadzora nad državnim institucijama ili
domovima ovakvim domovima u kojim ja radim, dakle decentraliziranim domovima ili u privatnim domovima koji svi u osnovi imaju propisane standarde rada. Zašto su problem obiteljski domovi? Ne znači da obiteljski domovi po svojoj ideji nisu dobri. To su male ustanove, mali pružatelji usluga, mali u smislu malog broja korisnika na jednom mjestu, što daje zapravo lakoću življenja u odnosu na odlazak iz vlastitog doma u veliku instituciju kao što je recimo dom koji ima 350 korisnika i u kojem ja radim. To treba poznavati, dakle, populaciju i znati što znači donijeti takvu odluku. Ali činjenica je da mi sada u postojećem zakonu, koji nažalost nikako da se promijeni, imamo obiteljske domove stavljene onako kao bačene s neba. Ja ću sad otvoreno reći, i to se zna, kako su oni uopće nastali. Oni su nastali iz jednog propusta u sustavu. Mi smo imali, dakle, udomiteljstvo za osobe starije životne dobi, koje imamo i sada, koje ne postoji nigdje drugdje u Europi i o kojem bi trebalo ozbiljno porazmisliti da se preispita takva vrsta usluge, jer starijim osobama ne treba nadomjesna obitelj. Dakle, njima treba nešto drugo. Kad dođu u tu dob da trebaju uslugu, stručnu uslugu, onda oni trebaju ipak neku instituciju gdje će im struka to pružati, a ne neki udomitelj koji zapravo je laik, kao i članovi njegove obitelji. Ali sad to je posebna tema, o tome bi mogli razgovarati. Tema. Meni je zašto obiteljski domovi? Zato što oni su nastali iz toga što su na terenu uočeni neudomiteljske obitelji koje su prekršile propis i imale u svojim obiteljima veći broj korisnika nego što su smjele imati. I tu je država, da bi pokrila zatečeno stanje svojevremeno, to je, ne mogu se sjetiti, ali mislim čak prije ili iza 2011. da pokrije to stanje, ustrojila obiteljske domove, ali nije dovoljno definirala zapravo niti njihovu strukturu, niti ove obveze ili standard rada koji imamo mi u drugim domovima. Treba li nama hitno taj novi zakon ili ne? Treba. Što se tiče ovog područja djelatnosti i puno drugih, jer mi smo još i neke druge promjene predložili i zalagali se i zalažemo se za njih, treba. Ovdje treba napraviti reda, jer kod udomiteljskih domova dozvolu za rad obiteljskog doma izdaje županija, a kontrolu i nadzor bi trebalo voditi ministarstvo. Sustav ne funkcionira, tako da čak ni matični centar za socijalnu skrb, recimo na području konkretne županije, koja je izdala dozvolu za otvaranje obiteljskog doma, ne dobije formalno obavijest da je on otvoren. Ljudi u obiteljske domove odlaze uglavnom temeljem privatnog ugovora, jer se nisu dužni umrežiti u sustav skrbi na razini države i tu vam se onda događaju ovakve situacije, zapravo propusti i loša skrb. To su slabosti, da. Ali što ne znači nužno, ja opet ponavljam, postoji neki obiteljski domovi koji zaista rade dobro. Gospođa Karačić je dokaz da je dio struke uključeno u donošenje novog zakona. Gospođo Mavrinac, imate li vi osjećaj da je struka dovoljno uključena u postupak donošenja zakona koji nikako da se ne donese, je li 8, 9, 10 godina? Ovo je sada 2,5. Evo, dobro, to je samo bila mala izmjena. Da, dakle, u biti je više od 8 godina. Da. Što mislite, gospođo Marinac? Mislim da bi još struka trebala biti, da, gospođa Karičić je svakako dokaz, ali mislim da bi struka još više trebala biti implementirana u donošenje novog zakona i da bi to zapravo trebala biti jedna suradnja. Mislim da se čak i počelo raditi po tom pitanju, jer sam pratila unazad nekoliko mjeseci situaciju, pogotovo nakon ovog požara i evo sad kako je došla korona, cijela ta 2020. otvorila je zaista jednu Pandorinu kutiju, ali to je bilo pitanje vremena kada će se dogoditi. Tako da struka je pomalo sve više i više implementirana
angažirana i to me je jako drago za vidjeti. Da ima materijala za još raditi, sigurno da ima, ali ja vjerujem da će i u budućnosti ta suradnja se nastaviti u sve većem i većem obimu. Iz perspektive ravnateljice jednog doma za starije osobe, što bi po vama trebalo učiniti da se uspostavi ta sustavnija kontrola nad radom domova? Što je po vama bilo? Znači svaki zakon koji se donese, svaki zakon koji postoji, koji donese se u budućnosti, treba kontrolirati. Kako je rekla gospođa Karačić, da županija donese rješenje, ali ministarstvo je to koje provodi nadzor. Za sada imamo 12 inspektora. Tih 12 inspektora, ukoliko ja dobro raspolažem informacijama, sad će biti povećano na neki broj 30. I to je zaista za pohvaliti, ali još uvijek nije dovoljno u odnosu na broj domova koji postoje. Dakle, vratit ću se na ovaj dio obiteljskim domovima. Oni su zaista bili potrebni u jednom trenutku i s obzirom na broj starije populacije oni će biti potrebni i u budućnosti, jer sigurno da država nema namjeru niti mogućnosti da gradi sad neke velike državne domove županijske koji će moći stacionirati svu tu stariju populaciju koja se nalazi u Hrvatskoj. Ali šta je potrebno? Potrebno je samo te ljude koji otvaraju obiteljske domove educirati. Znači, ako mi imamo čovjeka koji drži pod svojim krovom 20 korisnika, za mene nema razlike između 20, 30, 40. To su sve ljudi. Oni svi, tih 20 korisnika imaju iste probleme kao i onih 50 koji se nalaze u mojoj ustanovi. A taj čovjek koji otvara, on mora znati neke one osnovne zakonske akte, neke osnovne stvari kako može rukovoditi sa tih 10. 5 ljudi je važno, 2 ljudi je, a da ne govorimo 20, to je zaista velika brojka. Dakle, samo je potrebno napraviti neku edukaciju koju oni ipak moraju proći prije nego što im se da ta dozvola da oni otvore taj obiteljski dom i onda kasnije ih kontrolirati. Ali možda kontrola na razini neke jedinice lokalne samouprave. Ajmo reći, pa onda bi to bilo ali onda kontrolirati provođenju ujednačenih standarda kvalitete usluga. Što sadržava vaš program, gospođo Krijan, grupe Senekura grupe koji se zove Bliže čovjeku? Što taj program predviđa? Bliže čovjeku znači dostojan život u starosti. Zalažemo se za čuvanje ljudskog dostojanstva u svakoj fazi života. To podrazumijeva tjelesno i duševno zdravlje, individualnost, samostalno osmišljanje svakodnevnog života, aktivno sudjelovanje u društvenom životu i poštivanje privatnosti. Naša misija je u najvećoj mogućoj mjeri očuvati i gdje je god moguće poboljšati kvalitetu života naših korisnika. Što znači zapravo metoda znanstvenog upravljanja boli? Vidio sam da to posebno se u vašim programima ističe. Dom Perić ističe neke druge, pa bi volio da i o tome vam Suzana nešto kaže, ali što znači znanstveno upravljanje boli? Znanstveno upravljanje boli znači omogućiti život bez bolova. Stariji ljudi vrlo često trpe bolove različitih uzroka, tjelesni, psihički, kao i sa socijalnim aspektima. Želimo to umanjiti koliko god je moguće. Svojim korisnicima nudimo sveobuhvatni koncept u čijem se središtu adekvatna medicinska, psihološka i fizikalna terapija. U suradnji s našim liječnicima, kao i primjena komplementarnih metoda poput aromaterapije, ljekovitih obloga ili glazbe, koje provode posebno obučeni njegovatelji. Svrha je našim korisnicima što dulje omogućiti što bolju kvalitetu života. Gospođo Mavrinac, što se radi u Domu Perić, a što na neki način u ovom programima odskače ili je drugačije od ostalih domova koji su trenutno u Hrvatskoj? Ja mislim da mi zapravo ništa posebno ne radimo. Znači, mislim da jednostavno smo samo se fokusirali možda. Htjeli smo jednu obrnutu psihologiju uspostaviti, a to je da na prvo mjesto stavimo svoje djelatnike. Dakle, odlučili smo se za jednu privatnu instituciju, ustanovu, odlučili smo se za jedan visoki standard i tko vam može taj standard podignuti, to su djelatnici. Tako da smo se mi fokusirali na djelatnike, 60% svoje i snage i posla i radnog vremena usmjereno je prema samome djelatniku. Što to znači? To znači da se on u toj ustanovi mora osjećati dobro.
dobro, da mu radna okolina mora biti odlična, da on ne dolazi sa grčem na želucu, da ima odličnu komunikaciju sa svojom ravnateljicom, da ja uvijek budem dostupna ljudima u bilo kojem trenutku i da se to njima jasno da do znanja. Da bilo koju svoju odluku koju ja namjeravam provesti prije samog provođenja iskomuniciram s njima, konzultiram se s njima i samim time njima dajem na važnosti. Meni je jasno da se taj sistem ne može uvoditi u jednim županijskim domovima jer tamo je ogroman broj i djelatnika i isto različitih kadrova i to je stvarno veliki broj ljudi. Nije lako ni meni sa 20-ak djelatnika, ali kada korisnik osjeti tu energiju, kada osjeti takvu atmosferu, kada osjeti zadovoljstvo kod djelatnika, kada osjeti da ima jedan pristup gdje se zaista osjeti da nikome ništa nije teško, onda vam je to jedan standard koji ne postoji reklama koja vam to može nadomjestiti. A što znači tehnološka inovacija multisenzorske sobe? Je li ona počela se primjenjivati? Ne, još ne, jer je ne možemo primjenjivati zbog epidemioloških mjera. Tako da nismo u mogućnosti. Ali to pokušavamo nadomjestiti sa različitim radionicama koji se zaista, ja vjerujem, u svim domovima provode i sigurna sam da su sada i svi domovi se fokusirali da nekako pomognu korisnicima da što bolje prebrode i ovo vrijeme s obzirom na odvojenost i na nemogućnosti izlaska, tako da, evo, kažem, ništa posebno. Da, gospođo Karačić, počeli ste jednu temu i s njom ćemo, pretpostavljam, morati završiti ovaj današnji naš razgovor, vidite kako 45 minuta brzo prođe. Do 2040. godine bit će potrebno 30% više zaposlenika u dugotrajnoj skrbi za starije osobe. Prema projekcijama Europske komisije u Hrvatskoj će do 2050. svaki treći stanovnik biti stariji od 65 godina. Otkud ćemo zadovoljiti takav rast potražnje za dugotrajnom skrbi? Da li ćemo to uopće moći? Kako provoditi mjere zapošljavanja i zadržavanja radnika u sustavu? Ustanove su ljudi i prije svega, dakle, ako vi imate djelatnika koji je zadovoljan i koji zna što radi, onda će i ta usluga biti kvalitetna. Na tome se u našim decentraliziranim domovima itekako radi. Kod nas rade stručnjaci, mi nemamo čak ni mogućnost i da hoćemo da primimo nekoga ko nema adekvatno znanje i završenu stručnu spremu. Ljudi traže bolje plaćene poslove, pogotovo zdravstveno osoblje. Jer ovo što sam ja rekla, da smo mi uključeni kao struka u donošenje propisa, ne znači da su propisi na koncu proizvod naših želja. Ipak na kraju politika odluči i puno onoga što mi predložimo, nažalost, ne bude, ako čak i bude prihvaćeno u nekoj konačnoj verziji, ne prođe. Kako će se, gospođo Krijan, pa ćemo tu staviti točku za današnji razgovor, nositi vaša senekura grupa, dakle s ovim nedostatkom stručno kvalificiranog osoblja na tržištu? Pa tako i u Hrvatskoj. Htjela bih samo kratko reći, kad sam ja krenula prije 27 godina raditi u Koruškoj, radila sam u jednom staračkom domu 49 korisnika i bila sam jedina sestra uz jednu glavnu sestru. Nakon 27 godina dogodilo se, imamo zakonsku regulativu koja određuje broj potrebnih djelatnika. Na primjer, u Koruškoj, u domu za starije i nemoćne s višim stupnjem njege propisano je zakonski da imamo jednog djelatnika na 2,4 korisnika. Naše državne kontrole su stroge i česte i svaki anonimni poziv provodi se nenajavljena kontrola, dolaze. Imamo kolektivne ugovore koji su svake godine vrednuju i prilagođavaju uvjetima i potrebama. Samo kratko, prije 27 godina naš radni tjedan je bio 40 sati, a sada je 38. Za svaku noćnu smjenu djelatnici dobijaju još 2 sata u satnicu. Znači, ako neko radi 6 noćni, dobije još 12 sati. Od sljedeće godine će se raditi 37 sati, pa za 2 godine 36 sati. Tako da su ovo jako pozitivni trendovi koji donose dobrobit i za zaposlenike i korisnike domova. Kako ćemo se nositi u Hrvatskoj sa velikim iskustvom, jer
Od 2016. godine smo pokrenuli svoju vlastitu Senekura akademiju za internu edukaciju naših zaposlenika kroz koji nudimo stručno školovanje i usavršavanje od njegovatelja preko diplomiranog medicinskog osoblja do visokog stručnog kadra. Doći ćemo sa Senekura akademijom u Hrvatskoj i tražit ćemo svoj kadar, obučavat ćemo, educirat ćemo svoj kadar sami. Uspjeli smo dotaći samo dio naših planiranih tema. Zahvaljujem se našim današnjim gošćama, gospođi Karačić, gospođi Mavrinac i gospođi Krijan, na sudjelovanju i zanimljivom razgovoru. Tonski snimatelj bio je Alen Križančić, autor, voditelj i urednik emisije bio je Željko Rogošić. Sljedećeg ponedjeljka s vama je kolegica Irena Radaj Miličić, koja će s arhitektima i urbanistima razgovarati na aktualnu temu razaranje kao